U kantonalnom sudu u Zenici danas je nastavljen proces u slučaju Nedima Fejzića, kojeg kantonalno tužilaštvo tereti za trostruko ubistvo i pokušaj ubistva u Visočkom selu Hlapčevići, kada je ranio 7 osoba, među kojima i 4 djece. Pred kantonalnim sudom danas su svjedočili članovi porodica ubijenih i žrtve ovog monstruoznog događaja. Za Šemsudina Bašinija i ostale njegove komšije, 14. maj je dan koji nikada neće zaboraviti. Tog dana Nedim Fejzić ubio njegovu suprugu Dževadu, a dvogodišnja kćerkica Emina jedva je preživjela zbog rana nastalih ubodom noža. Iako je stručni tim utvrdio da Fejzić boluje od paranoidne šizofrenije, njegove žrtve strahuju od još većih posljedica ukoliko društvo u cjelini hitno ne pronađe neko rješenje za njihov adekvatan smještaj i liječenje. Ja bih sam skrenuo pažnju cjelokupnoj javnosti našoj i sudstvu i svim tim osobama i centrima za mentalno zdravlje i socijalnim službama da osobe poput Nedima Fejzića i Ala Nedima Fejzića ne trebaju uopšte da se kreću slobodno našom teritorijom, bilo gdje. Utvrđeno je da je Fejzić prije, u toku i nakon izvršenja krivičnog djela bio neuračunljiv. Čak je i njegova sestra, prema riječima današnjih svjedoka, prijavljivala u Domu zdravlja socijalnim ustanovama, pa i policiji, da s njenim bratom nešto nije u redu. Odgovor je bio skoro pa uvijek isti, da ne mogu ništa poduzeti jer ništa nije učinio. Zadnja 3-4 sučenja i ta 4 dana njegovog zadnjeg življenja je samo bio alkohol. Šizofrenija. Šizofreniju nisam mu ja napravio ni vi. Šizofreniju napravio on sam sebi. Kako je napravio? Napravio alkoholom i tabletama. A ko je kriv za tu šizofreniju? Znači, krivo je društvo gdje je ležao, što nije niko brinuo brigu o njemu. Svjedocima u sudnici je bilo veoma teško suočiti se s ubicom svoje porodice. I dok svi brinu brigu šta će biti s Fejzićem, da li je šizofreničar ili alkoholičar, niko, ama baš niko nije ni pokušao pružiti psihološku pomoć žrtvama, iako su je oni tražili. Otac dvogodišnje Mine ostao je sam sa svojim bolom. Tražio jesam, dobio nisam. Znači jednostavno, gdje god se obrati, gdje sam se obraćao tim adekvatnim osobama za pomoć mojoj Emini, svi kažu treba me dovesti da ona priča. Kako će djevojčica od 2 godine i 8-9 mjeseci natjerati na neki način ili zamoliti na neki način da ona kaže što ona osjeća? A to je za mene glupost. Valjda te osobe koje su stručne same znaju kako da priđu mojoj Emini. Ja nju pokušavam priču, ona se meni otvori, ali ja sam slomljen kad se ona meni otvori. Stanovnici Hlapčevića danas žive u strahu. Od nekad najpitomijeg mjesta u regionu danas je mjesto strave i užasa koje će uvijek podsjećati na tragičan zločin koji se desio tog kobnog dana. Ipak se nadaju da će svojim svjedočenjem pomoći da Nedim Fejzić dobije kaznu kakvu je zaslužio.